Dobar dan, dame i gospodo. Cijenjeni gledatelji, pratitelji online platformi, dobrodošli na naše zajedničko druženje kada ćemo po ovom novom standardu i novom normalnom dodijeliti nagrade onima koji su uistinu bili aktivni. Ja sam Frano Ridjan, kao što možete primijetiti, najzgodniji voditelj u sezoni covida, zato što sad svi moramo nositi maske u izravnim uključenjima. Vjerujem da ste spremni razgovarati o ljudima koji su bili aktivni, jer smo po 6. puta obilježili Europski tjedan sporta od 23. do 30. rujna. Sve je počelo na Zagrebačkom Jarunu, tamo smo zajedno vježbali, upoznavali se sa mnogim sportovima za sve generacije. Onda smo nastavili taj naš Europski tjedan sporta razgibavanjem kompletnih svih zaposlenika Nacionalne i sveučilišne knjižnice koji su nam se u tome pridružili. Nismo zaboravili na našu zlatnu generaciju, pa smo u Osijeku već tradicionalno uz jedan Be Active Night, uz prekrasno noćno svjetlo, vježbali uz legendarne šlagere. Ali ni to nije sve. Iako su epidemiološke mjere takve da nismo mogli doprijeti do svih, mi smo se odlučili da one najmanje aktiviramo uz pomoć edukativnog crtanog filma. Kad smo i to već pripremili, zašto ne bismo pokušali to dignuti na još jednu novu razinu i ništa drugo napraviti doli natjerati 80 amatera da se okušaju u spuštanju niz Zrmanju i to po olujnom jugu. Dobro, nekima je bilo ljepše, nekima nije baš bilo toliko dobro, ali svi smo bili aktivni. Ovom prilikom najavit ćemo što drugo nego da su oni koji su uistinu bili odlični zaslužili priznanje pred svima vama. Ovako izgleda priznanje koje će dobiti neki od naših dragih kandidata koji su ušli u uži izbor za najbolje među najboljima u sklopu nagrade Be Proactive. Naravno, prije toga morate staviti hashtag, jer ako nije hashtag, onda nije popularno na svim drugim društvenim mrežama. Hvala svima koji su nam se pridružili putem društvenih mreža. Pratite nas uživo u ovoj online dodjeli, ali ne brinite. Mi smo osigurali da se naši natjecatelji uključe u vaše dnevne boravke, šupe, radne površine, gdje god se vi sad trenutačno nalazite, kako biste upoznali one koji su zaslužili biti istaknuti ispred svih. Imamo nekoliko kategorija u kojima danas dijelimo nagrade. I to najaktivniji pojedinci, radna i obrazovna ustanova. Između ostaloga, ovo se dodjeljuje po uzoru na naše drage prijatelje iz Europske unije, pa smo mi jedna velika obitelj, pa su oni već dodijelili svoje nagrade. Nećete vjerovati, čak ima i Hrvata koji su i tamo bili izuzetno uspješni. No bilo kako bilo, moram reći da smo zaprimili ukupno 36 prijava i to 19 u kategoriji lokalni heroj, 11 u kategoriji obrazovanje i 6 u kategoriji radno mjesto. Sad kad već znate kome ćemo otprilike dijeliti te nagrade, ne možemo ovo početi bez pozdravnog govora naše drage ministrice koja je odlučila vam putem svog video snimka uputiti jedan pozdrav kako bi i ona barem donekle mogla biti s nama u ovom određenom trenutku. Vrijeme je za pozdravni govor naše ministrice, gospođe Brnjac. Izvolite. Poštovani finalisti Be Proactive nagrada, dragi zaljubljenici u sport i tjelesnu aktivnost, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas na 3. dodjeli Be Proactive nagrade, koju ove godine zbog epidemiološke situacije održavamo u virtualnom obliku. Posebno me veseli što smo usprkos svim izazovima s kojima smo se susretali ove godine pokazali kako zabavljanje sportom i tjelesnom aktivnošću nema prepreka koje se ne bi mogle prevladati. Dokaz tome ste i vi danas okupljeni, svi nominirani, koji ste svojim djelovanjem, entuzijazmom i idejama davali primjer kako se sportom možemo baviti svugdje i u svako doba. Sretni smo jer je i ovogodišnji Europski tjedan sporta tijekom svojih tematskih dana pokrenuo niz događanja, kojih je ove godine bilo rekordnih 98. S obzirom da se nismo mogli okupljati u velikom broju, mnogi od vas su u svom gradu, školi ili uredu organizirali malo vježbalište i pokazali koliko je malo potrebno kako bismo to tjelesno aktivnost ispunili, a kako to puno znači za zdravlje svakog pojedinca. Zato vam hvala i posebno želim zahvaliti našim ambasadorima, našim vrhunskim sportašima koji su se odazvali ovoj inicijativi kao i svih proteklih godina, ali i posebnim ovogodišnjim ambasadorima koji su u ovoj godini istaknuli čuvajući zdravlje naših građana. Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja, Javnoj vatrogasnoj postrojbi Zagreba, Savezu izviđača Hrvatske te volonterima udruge Alpinisti, Speleolozi i Visinci pomažu Zagrebu. Bez pomoći i doprinosa svih vas ne bismo bili tako uspješni u slanju ove važne poruke, te vjerujem kako ćemo odličnu suradnju nastaviti i u sljedećem razdoblju. Promicanje i poticanje na tjelesnu aktivnost jedna je od iznimno važnih zadaća, a ispunjavanje te zadaće još više nas obvezuje u ovoj godini u kojoj smo posebno osvijestili važnost zdravlja. Na kraju želim čestitati svim finalistima i pobjednicima,
Ali neovisno o tome tko će danas otići s nagradom, sve što svatko od vas čini jednako vrijedno u ostvarivanju našeg zajedničkog cilja i činiti Hrvatsku zdravom i aktivnom nacijom. Želim vam puno uspjeha i sreće u vašem daljnjem radu. Ostanimo aktivni svaki dan i vidimo se sljedeće godine. Hvala ministrici Brnjac koja nam se priključila ovako na sigurnoj udaljenosti. Moramo se držati svih epidemioloških mjera, poštivati naravno kako svoje zdravlje, tako i zdravlje svih koji nas okružuju, ali ne smijemo zaboraviti da u svemu tome trebamo i dalje voditi računa o svojoj fizičkoj spremi i zdravlju. Stoga vas sada pozivam da se svi zajedno razgibamo i to uz jedan poseban video koji smo za vas snimili i dokazali vam da se može razgibavati i na radnom mjestu. Gdje god se sad nalazili, hajde se malo razgibajte s nama, jer kad krvotok bolje krene, onda puno lakše se dijele i velike nagrade. Pogledajmo kako to izgleda i svi možete pokušati kod kuće. Sigurno je, ja testirao. Dobar dan, ja sam Filip Sabol, koordinator edukacije i predavač na fitness učilištu i danas ću vam predstaviti Fitness Snack. Fitness Snack, odnosno komplet od 10-ak vježbica koje možete provesti na vašoj radnoj poziciji u aktivnoj pauzi kako bi reducirali pojavu bolnih stanja uzrokovanih dugotrajnim sjedenjem te također potaknuli sebe da uključite tjelesnu aktivnost i tjelesno vježbanje u vaš svakodnevni život. Za početak možete se pitati zašto bi vi uopće vježbali. Postoje brojne zdravstvene, društvene, ekonomske i ekološke dobiti redovite tjelesne aktivnosti i tjelesnog vježbanja. Tjelesno vježbanje je veoma učinkovit lijek. Međutim, kao i kod ostalih lijekova, doza je jako bitna. Ako vi pravilno dozirate taj lijek, on vam može pomoći u redukciji i prevenciji brojnih kroničnih nezaraznih bolesti, preko 40, kao što su primjerice psihološke depresija, kao što su primjerice kardiovaskularne hipertenzija, metaboličke pretilost, mišićno-koštane poput sarkopenije, osteoporoze, kao i brojnih malignih bolesti. Problem je što ljudi u svijetu ne koriste taj lijek. U svijetu preko 10% smrti na godišnjoj razini, dakle 5,3 milijuna ljudi umre prerano zbog posljedica tjelesne neaktivnosti. Naučili smo koliko je ljudi neaktivno, međutim sigurno vam zvoni šta je to neaktivnost. Dakle, Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje da odrasle osobe u dobi od 18 do 65 godina provode barem 150 minuta umjereno intenzivne tjelesne aktivnosti tjedno ili 75 minuta žustro tjelesne aktivnosti tjedno u minimalnom trajanju od barem 10 minuta. Kako bi vas potaknuli da uključite tjelesnu aktivnost i tjelesno vježbanje u vaš životni stil, izvešćemo sada 10-ak vježbica, odnosno spomenuti naš Fitness Snack koji će vam približiti tjelesno vježbanje te također pomoći u redukciji bolnih stanja na vašem radnom mjestu. Za ove vježbice nije vam potrebno nikakva posebna oprema, dakle ne trebate se preskidati iz vašeg radnog odijela, te također potrebni su vam minimalni uvjeti, doslovno par kvadrata. Prvu vježbicu zamislimo sada da sjedite, stigla je vaša pauza, ustanete i lagano prošećete po uredu ili po vašem radnom mjestu 30 sekundi. Nakon što ste prošetali 30 sekundi, prva vježbica koju ćemo provesti zove se pomicanje prstiju. Dakle, stavite na udaljenost od 15 cm prste ispred vaših očiju i cilj ove vježbe je da pratite prst. Vježba će nam pomoći da tako što će nam aktivirati očne mišiće koji su do sad bili fokusirani u jednu točku, te također pomoći će nam u opuštanju mišića vrata. Kao dobar pokazatelj možete na početku napraviti jedan zaokret u jednu i u drugu stranu, te ćete kasnije provjeriti da li se osjećate opuštenije. Pet krugova u jednu. Pa 5 krugova u drugu. Iduća vježba raširimo i spojimo. Pratimo vršak prstiju. 3, 4, 5. I završna, jedan prst pomičemo naprijed, pa drugi. Pratimo samo vršak prstiju. U redu. Iduća vježba bit će nam razgibavanje zglobova, odnosno mišića šaku. Samo pružite ruke ispred vas i 10 puta napravite gore dolje.
Obzirom da puno vremena vjerojatno provodite za računalom i imate miš u rukama, ove vježbe će vam pomoći aktivirati mišiće koji su manje aktivni. Nakon što smo napravili 10-ak, stisnemo i opružimo šake. Iduća vježba koju ćemo provesti je kruženje ramenima. Vježba će nam pomoći aktivirati mišiće ramena i vrata i bitno je samo da probate zadržati glavu u produžetku kralježnice te da radite sporo i kontrolirano. 5 krugova natrag, 5 naprijed. 1, 2, 3, 4, 5 i 5 naprijed. 2, 3, 4, 5. Odlično. Malo tresite, opustite. Iduća vježba koju ćemo provesti zove se torakalna rotacija. Dakle, vježba za torakalni dio kralježnice, obzirom da sjedimo pogrčani, da otvorimo grudni koš i dodamo pokretljivu. Da, treba nastaviti. Cijeli video za vas smo osigurali naravno na našem linku. Jeste vidjeli, sve možete koristiti, ramena, čak i prste. Ako niste bili sigurni gdje biste gledali, niste jedini, samo morate nastaviti vježbati, onda svima to postane više kao praksa. Pogledali smo video razgibavanja na radnom mjestu, to je izuzetno bitno, ali vam moram sada predstaviti ljude koji su na svom radnom mjestu shvatili da trebaju aktivirati sve nas koji se ponekad na trenutke, a morate to priznat, prepustimo toj nekoj atmosferi sjedenja za računalima, samo jedenja i neradenja ničega. Međutim, oni su postali tko drugi nego superheroji. Naš Be Active team u sljedećem sastavu. S nama su Marija Crnković, project manager ili na hrvatskom project manager. Dobrodošla Marija. Na dovoljno ček da izmjerimo, je dovoljno? Je, 1,5 m, super. S nama je Marko Mikulec, project coordinator, kako bi rekla Europska komisija. Dobrodošao, dragi Marko. I naravno na kraju najmanje bitna naša PR koordinatorica Sara Kontek. Poštovanje. Tako mi je drago vidjeti vas ovdje, smijete se očima, to je sjajna situacija, ali tu ste i da odgovorite na neka teška pitanja. Marija, prvo pitanje za vas. Što je uopće Europski tjedan sporta za one koji su nam se sad priključili, a možda ne znaju? Pa Europski tjedan sporta je inicijativa Europske komisije kako bi se osvijestili građane cijele Europe zašto je važno baviti se tjelesnom aktivnošću. S obzirom da u cijeloj Europi situacija nije dobra po pitanju tjelesne aktivnosti građana, odlučili su prije 6 godina osmisliti jedan tjedan koji će biti posvećen samo tome. A mi kao nacionalni koordinatori u Hrvatskoj već 6. godinu pokušavamo stvarno ući u svaki kutak lijepe naše i svim građanima predstaviti i važnost tjelesne aktivnosti kroz naše kampanje, kroz evente koje organiziramo i nadamo se da smo svake godine sve uspješniji i uspješniji u tome. Super, hvala vam na tome, veselimo se nekom novom tjednu. Ja mislim da se njemu najviše veseli gospodin Mikulec, koji je inače trebao raditi jedan predivan posao po cijeloj Hrvatskoj, organizirati zanimljive događanje, međutim ove godine je stvarno bilo nešto što nitko nije očekivao. Pa onda, Marko, pitanje za vas, s kojim ste se to vi izazovima susreli pri organizaciji ovogodišnjeg Europskog tjedna sporta u Hrvatskoj? Pa evo, prije svega jako dobro pitanje, da pohvalim samo. Istaknuo bi tu naravno u situaciju, odnosno već svima nam dobro poznatu situaciju sa koronavirusom, odnosno trenutne epidemiološke mjere koje su na snazi već skoro cijelu godinu, tako da smo mi ovogodišnje izdanje Europskog tjedna sporta planirali već unaprijed. Naravno, neke stvari smo morali prilagoditi epidemiološkoj situaciji, uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Međutim, to je ipak rezultiralo, kao što je već i ministrica spomenula, možda i nikad uspješnijim Europskim tjednom sporta, budući da je ove godine organiziran rekordan broj događanja. Možda je razlog tome što smo se mi orijentirali na puno manjih događanja sa manjim brojem ljudi, ali ipak možda je to bilo bolje jer je ipak Europski tjedan sporta došao u svaki kutak Republike Hrvatske. Neka izazovno je bilo, vjerujem da se još više veselite 2021. pa da saznamo kako ćemo raditi sljedeći tjedan sporta. Ako nikad do sada, onda ove godine sasvim sigurno virtualno je postalo nešto što nas je možda spajalo kao nikada do sada. Draga Sara, koja je uloga društvenih mreža bila, pogotovo recimo ove godine u sklopu Europskog tjedna sporta? Nekad je to bilo samo usputna fotografijica, a sad je bilo de facto nešto po čemu ste animirali ljude da se uključe. Upravo tako, Frano. Ove godine je uloga društvenih mreža jako bitna. Nismo mogli
toliko izlaziti van. Naše starije i najmlađe, kao što si već rekao, smo pokrenuli upravo preko YouTubea, Instagrama i Facebooka. Ono što bih htjela reći, oglasi na društvenim mrežama su izuzetno važni, jer više ne sjednemo na kavu i ne čitamo novine, nego otvorimo portale i tamo pročitamo ono što nas zanima. Pa mislim da eto, svako od nas više vremena ipak provede za društvenim mrežama, nažalost. Nekad nam one mogu donijeti jako puno, kao što su, na primjer, ta naša videa s kojima mogu vježbati u bilo koje doba i na bilo kojem mjestu, znači i u školi za vrijeme školskog odmora i na radnom mjestu. Pa eto, mogu reći da je izuzetno, stvarno izuzetno bilo bitno, pogotovo u ovoj izazovnoj godini. Ali eto, ja bih htjela pozvati sve nas i naše gledatelje da sada pogledamo šta smo mi to sve radili ove godine, gdje smo mi to sve bili. Pa eto, premijera našeg Best of Be Active videa za 2020. godinu. Dapače, hvala vam. Da, baš nam je tako bilo i uistinu smo uživali u svim gradovima i na svim događanjima koja smo organizirali, ali sada je red da doznamo tko je to bio malo bolji od svih ostalih, odnosno tko se više zalagao. Nakon što ste pogledali video o tome što se sve događalo u Europskom tjednu sporta, dogodila se mala zamjena u našem studiju i stigli su novi igrači koje ćemo samo na kratko ostaviti na klupi kako bi odabrali najbolje među najboljima. S nama su ovoga puta ljudi koji će odlučiti tko će to biti najbolji u našim kategorijama: lokalni heroj, obrazovanje ili pak radno mjesto. S nama su gospodin Tomislav Družak, državni tajnik u Ministarstvu turizma i športa. Dobrodošli. Vidim, iskustva dovoljno ima, okice su sjajne, znači birat će se po pravilima i propisima. S nama je i doktorica Martina Jeričević, službeno ljubiteljica svih događanja u Europskom tjednu sporta i dugogodišnji sportski djelatnik, ljubitelj svih vremenskih prognoza koje najavljuju dobro vrijeme za sportske evente, gospodin Darko Vučić, također dio ekipe koja će u sklopu stručnog ocjenjivačkog suda odabrati u ovim kategorijama tko je bio uistinu dobar. Nakon svake kategorije konzultirat će se međusobno, donijet će odluku, a mi ćemo sve pobjednike proglasiti na kraju našeg ovog izravnog prijenosa putem online platformi. Dame i gospodo, krećemo prvo s kategorijom obrazovanje. Predstavljam prvog finalista u toj kategoriji. Između ostalog, s nama su Farmaceutsko-biokemijski fakultet, pritom su to udruga studenata farmacije i medicinske biokemije pri tom fakultetu, to je najduži naziv koji sam ja u svojoj karijeri uspio izgovoriti i pritom im to sve piše u službenom nazivlju. S nama su i ekipa iz druge gimnazije u Zagrebu, te osnovna škola Ljudevita Modeca, koji će nam se potruditi svi uvjeriti zašto su baš oni sjajni finalisti i zašto bi oni trebali pobijediti. Krećemo sa prvim uključenjima. Ako se ne varam, uživo putem našeg linka s nama bi trebali biti predstavnici druge gimnazije Zagreb. Halo, halo, Zagreb calling, Zagreb answering. Čujemo li se?
Čujemo se, dobar dan, lijep pozdrav. Također, tko je to s nama ako smijem znati? Evo, moje ime je Mirna Radojičić, ja predstavljam drugu gimnaziju, odnosno cijeli aktiv tjelesne i zdravstvene kulture iz druge gimnazije. I evo, ovom prilikom čestitam svim finalistima i mislim da smo tu svi u jednom vrlo usmjereni ka jednom vrlo onako pozitivnom i pravom cilju, a to je da moramo biti aktivni cijelo vrijeme, jer je to bit svakog čovjeka. Ja sam čuo da vi niste baš bili mirni, da ste bili toliko nemirni i aktivni, da ste to čak uspjeli u jednom posebnom videu svima nama pripremiti. Je li istina? Pa je, tako je. Bila je ovo jako izazovna godina i evo, nadamo se da ćete uspjeti vidjeti što smo to mi sve radili. Vrlo rado, ako nemate ništa za dodati, s obzirom da ste finalisti, ja ću odmah sada pozvati da mi pogledamo taj video koji će vam možda osigurati nagradu u ovoj kategoriji. način zaziva neki cjelovit čovjek, jer se pokazuje da nije samo u zdravu tijelu zdrav duh, nego je jako važno da je u zdravu duhu bude zdravo tijelo, tako da mislim da je ovo ogroman doprinos tome da podržimo tjelesno i mentalno zdravlje, jer tada govorimo zapravo o cjelovitom zdravlju. Profesora tjelesnog koji su unatoč situaciji koja nas je snašla uspjeli pronaći kreativan i poseban način da nas potaknu da nastavimo brinuti o svome zdravlju. Mene osobno najviše oduševilo to što sam uspjela zaintrigirati i svoju mamu videima naših profesora i što smo svaki tjedan željno iščekivale nove treninge i što smo svaki tjedan otkrili novi kućanski predmet za koji nikada ne biste rekli da će vam poslužiti pri vježbanju. Zbližili i zato što smo svi imali isti cilj, a to je skupiti taj što veći broj koraka. Ja sam zadnje 3 minute izazova trčao po stanu i samo da skupim tih 100 koraka više. A i s druge strane, izvuko nas je van nakon 2 mjeseca lockdowna i to nam je, mogli smo se vidjeti s prijateljima i sve nam je to pomoglo našem psihičkom zdravlju. Zašto baš druga gimnazija zaslužuje biti dobitnik ove nagrade? Jer u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture koristimo suvremene metode poučavanja. Težimo modernizaciji predmeta. Sredstvima bismo osigurali još više novih i modernih rekvizita za provedbu školskih, ali jednako tako i aktivnosti koje će djeca provoditi u svoje slobodne. Ukoliko bismo osvojili ovu nagradu, u planu već imamo organizaciju konferencija od strane stručnih osoba o tjelesnom vježbanju i prehrani koja bi bila namijenjena učenicima i kineziolozima. Vaša nagrada bila bi nam dobar vjetar u leđa za sve kreativne stvari koje pripremamo svojim i drugim učenicima. Hvala vama, hvala svima iz druge gimnazije što ste se toliko potrudili. Čestitke naravno na ulasku u finale, no niste tu jedini. S nama su sada predstavnici osnovne škole Ljudevita Modeca koji se također bore u ovoj našoj kategoriji sa svima vama. Dobar dan, čujemo li se? Čekamo naše osnovnoškolce Ljudevita Modeca, nadam se da će... Evo, dobar dan, uključili smo zvuk, ovdje smo. Pozdrav od osnovne škole Ljudevita Modeca. Ovdje je ravnatelj Goran Ljaljić i moja učiteljica tjelesne i zdravstvene kulture Marijana Pržović. Pozdrav, drago mi je da vas vidimo, da ste se uspjeli uključiti. Ovo novo normalno donosi nam i neke nove standarde u komunikaciji, što baš nije za tjelesnu i zdravstvenu kulturu uvijek dobro, ali vi niste posustali. Jeste li zadovoljni s onim što su vaši učenici odradili u sklopu Europskog tjedna sporta? Normalno da smo zadovoljni.
samo nam je žao što je ovakva situacija i da bismo proširiti na još veći krug djece. Ravnatelju, hoćete ih nastaviti podržavati u njihovim odlukama da budu aktivniji? Naravno, kao i prije, tako i u budućnosti. Sve što kažete može i bit će upotrebljeno protiv vas i sljedeće sezone, stoga pogledajmo mi što ste vi to sve radili u sklopu Europskog tjedna sporta. Evo. Pustite prezentaciju, čisto ako ne mislite da smo se malo uljenili, nego ja sam Čarko čuo da ste vi pripremili nešto posebno za nas, pa ravnatelju pucajte. Često puta kad me pitaju što bi nam trebalo da sve funkcionira, ja kažem samo dvije stvari. Brza željeznica i još brži internet. Biće to u redu. Jel može sad? Novi pokušaj. Evo, jel vidite prezentaciju? Vidimo vas dvoje, jako ste nam zgodni. Dobro, samo malo još da... Aha, evo, sad će. Sad će share screen. Sad će, dobro. Jel sad vidljivo? Je, izvolite, slušamo. Evo, ovo je naša jedan radnik koji je sudjelovao u projektu osnovne škole ljudskih poticaja iz Križevaca. Projekt sam nazvala Svi na sport. U tom projektu sudjelovali su učenici nižih razreda, od 1. do 4. razreda su to bila djeca. U našoj matičnoj školi imamo 13 razreda, tako da su sve ukupno njih je bilo 264, a zbog, kažem, evo ovih epidemioloških mjera, sve smo morali odraditi na našim vanjskim terenima. Djeca su iz škole dolazila uz svoje učiteljice i obilazili su sportove koji su im bili ponuđeni na tim našim sportskim terenima. U suradnji sa učiteljicama, odnosno u suradnji sa trenerima koji su se odazvali na ovakav projekt, na tom našem projektu bio je šah. Evo vidite, u koji su se mogli, koja su djeca promatrala, ali se nisu mogla uključiti zbog epidemioloških mjera. Osim šaha, imali smo tu i tenis, koji su im prezentirali učenici. Nakon toga imali smo košarku, i mušku i žensku. Nakon toga imali smo rukomet muški, imali smo ženski rukomet, imali smo žensku odbojku, imali smo atletiku gdje su sudjelovali i dječaci i djevojčice i imali smo nogomet samo za dječake. U tom jednom danu na jednom mjestu u određenom periodu, s obzirom da su nam djeca u 2 turnusa, morali smo organizirati taj dan i nastavu i djeca nam dolaze autobusom, pa smo jedan turnus stavili u prijepodnevnim satima, a drugi turnus u popodnevnim satima i djeca su upoznala sportove koji su im ponuđeni. Opet kažem, zbog epidemioloških mjera neki sportovi su nam odustali, imali su namjeru doći, ali na kraju su odustali. Prilikom obilaska svih tih sportova, svaka od učiteljica je dobila na jednom papiru termine treninga kada će djeca moći doći trenirati, a ako se nisu odlučili u roku od 2-3 dana, nego možda mjesec, 2 dana, učiteljica ih je mogla uputiti na termin treninga koji je bio. Ja sam nakon mjesec dana provela anketu da vidim kakav je odaziv bio i dobila sam da je 41 dijete počelo trenirati neki od ponuđenih sportova. Povratna informacija od trenera, od učitelja i od djece je bila
takva da su svi bili oduševljeni s projektom i dali su mi za u budućnosti potpunu podršku. Do godine planiram obuhvatiti djecu iz naših područnih škola, a naša škola ima 8 područnih škola i voljela bi da taj projekt se proširi na nivou grada, znači da obuhvati i drugu osnovnu školu, a ako postoji mogućnost da obuhvatimo i škole iz naših općina koji se nalaze oko Križevaca. I evo, hvala vam na pozornosti i još jednom lijepi pozdrav iz Križevaca. Hvala učiteljici Marijani, hvala ravnatelju što ih podržava. Sjajan projekt, mi smo malo krenuli računati koliko se u stvari to djece aktiviralo, sjajni rezultati i pratimo vas naravno i sljedeće godine. Čestitamo što ste ušli u finale. Međutim, borite se i protiv još jednoga ljutoga protivnika koji se sjajno također pripremio, a to je ekipa iz Udruge studenata farmacije i medicinske biokemije pri Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu i ne mogu više disati. Je li moguće da se tako zovete? Pozdrav! Da, moguće. Evo, pozdrav svima. Ja sam povjerenica za javno zdravstvo u našoj Udruzi studenata farmacije i medicinske biokemije Hrvatske. Znači, naš projekt zapravo čak i za pandemiju i na prilagodbu online način izvođenja uspiju privući određenu publiku. Projekt su podržali naši profesori tjelesne zdravstvene kulture, profesorica prehrane, ljekarke farmacije i Hrvatska ljekarnička komora. Nadam se da ćete moći s ovom nagradom i isto tako. Pa mi ćemo se potruditi, a sad ćemo pogledati jeste li vi to zaslužili da bi naš stručni žiri to trebao ocijeniti. Pozdrav svim studentima i studenticima koji su bili aktivni, a ovako je izgledala vaša priprema, odnosno vaš Europski tjedan sporta. Bog, ja sam Eleonora. A ja sam Brigita i mi dolazimo iz CEPSE, Udruge studenata farmacije i medicinske biokemije Hrvatske. Ovo su naše 3 minute za CEPSA Healthy Lifestyle. Po čemu je CEPSA Healthy Lifestyle poseban projekt? CEPSA Healthy Lifestyle je poseban projekt jer ga organizira CEPSA, Udruga studenata farmacije i medicinske biokemije Hrvatske, koje dijele unutar Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta. Studenti na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu imaju tjelesni samo 2 godine. I zato je jako važno da se oni nastave konstantno baviti tjelesnom aktivnošću i tu zapravo dolazimo mi. Također, mi ne samo da ih potičemo na bavljenje tjelesnom aktivnošću unutar naših treninga, već ih obrazujemo i savjetujemo zašto je to važno. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Hej, idemo vježbati. Pa CEPSA Healthy Lifestyle! Zašto smo mi kao studenti farmacije važni u promociji zdravog načina života? Mi kao budući zdravstveni djelatnici koji će jednog dana stajati izravno pred pacijentima, vrlo je važno da se konstantno educiramo o zdravom načinu života kako bismo im mogli davati konkretne savjete za iste. To uključuje tjelovježbu, pravilnu prehranu, mentalno zdravlje, različite procese koje se odvijaju u organizmu, njihove komplikacije te također i rješenja za takve stvari. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot sun. Kako izgleda budućnost ovog projekta? Vrlo je važno spomenuti da smo dio Europske i svjetske udruge studenata farmacije i prvotni je plan proširiti projekt na internacionalnu razinu, ali i nastaviti interdisciplinarnu suradnju sa studentima nutricionizma i kineziologije. A nakon treninga uzimamo suplemente, magnezij za bolju prokrvljenost mišića, Željezo protiv sportske anemije i C vitamin da se željezo bolje apsorbira. Zato smo farmaceuti i puno toga znamo. I bit ćemo u formi za Europski tjedan sporta!
Sjajno, čestitamo naravno svima, cure su odradile sjajan posao, vidim to je bila prava pravcata režija. Hoće li to biti dovoljno da uvjerite naš žiri da ste uistinu najbolji, ne znam. Još jedan put podsjećam, s nama je trojac koji će se morati vrlo brzo dogovoriti o tome jesu li ovdje najbolji, ko je točno najbolji u ovoj kategoriji. Pa želim vam puno uspjeha jer stvarno ste dobili težak zadatak. Sjajni projekti su bili u ovoj kategoriji. Dok vi malo razmišljate, odlučujete tko bi tu mogao biti bolji. Ja već sad najavljujem ono zbog čeg smo mi bili posebni ove sezone. Kao što smo rekli, nisu baš u svakom trenutku postojali uvjeti da vam približimo sport i sportsku aktivnost. Pogotovo nismo mogli organizirati pravi pravcati školski dan onako kako mi želimo i znamo. Ali smo se onda dosjetili da možemo napraviti jedan edukativni crtani film. Pa pogledajte kako to izgleda kad iz neke nove dimenzije pristupamo vježbanju. Tom, molim te, dođi na ploču. Danas ti vodiš vježbe. Evo me. Djeco, danas će vam Tom pokazati nekoliko vježbi. A počet će sa zagrijavanjem i završiti sa istezanjem. Jer su te dvije vježbe pravilan početak i kraj svake fizičke aktivnosti. Tom, izvoliš. Počni. Prvo ćemo se zagrijati vježbom čučni i stegni. 1, 2, 3, 4, 5. Sad kad smo se zagrijali, krenimo vježbati. Sad ćemo izvesti vježbu čučanj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ovo nije bilo teško. Nastavimo sa vježbom otkloni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. A sad skokovi u razmnoženje. Krenimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i još jednom. Gotovi. Za kraj se trebamo dobro istegnuti. 1, 2, 3, 4, 5. To je bilo sve. Vježbajte svaki dan kako bi bili zdravi i aktivni. Bog svima! Čekao sam ovaj trenutak jer mi se toliko svidjela frizura u ovom crnom filmu i stvarno smo svi još malo tu vježbali. Da sam ja to imao u svojoj školi, možda bi prije se riješio problema sa kilažom koji sam imao dok nisam upoznao ekipu iz Be Active asocijacije za Europski tjedan sporta. Oni su me doveli u red, a dovest će bome i sve vas koji se želite aktivnije baviti zdravljem i sportom na svom radnom mjestu. Sad će neko reći, Bože, na čemu ovaj voditelj? Kakva aktivnost na radnom mjestu? Pa tamo se radi
još uvijek u ovoj zemlji mi idemo većinom na posao, a neki baš i ne rade onoliko koliko bi mogli. Ali svi koji jako puno rade, ponekad zaborave da je jako bitno voditi računa prvenstveno o svom zdravlju, jer daleko je još do mirovine. Oni koji znaju koliko je to bitno su s nama u ovoj našoj posebnoj kategoriji radno mjesto. Predstavljamo vam finaliste redom. DM Droger i Mark D.O., Grupa Končar i Nacionalna i sveučilišna knjižnica u Zagrebu. Bome njih smo natjerali da sve izađu na zrak i vježbaju u sklopu našeg Europskog tjedna sporta. Krenimo mi sada redom u razgovore s ljudima koji znaju koliko je sport i aktivnost bitna. DM Droger i Mark, halo, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan. Drago mi da se čujemo, još mi je draže da se vidimo, makar i na daljinu. Znam da jako cijenite sport, da jako puno vodite računa o zdravlju i o tome što se događa na ovim prostorima. DM čak ima i posebne sportske aktivnosti s kojima nas žele aktivirati, ali recite nam zašto ste vi ovdje nama odlučili se priključiti u sklopu Europskog tjedna sporta. Samo da vas vidimo čim uspijemo pozdraviti još jedanput naše drage cure sa biofarmacije. Bog, zgodne ste i hvala što ste sve snimile. Sad uključujemo DM, a vas dvije čekajte rezultate do kraja. Cure su zgodne, mogu slobodno i ostati. A vi ćete im ponuditi glas kao da sinhronizirate, to tako ide, da? Sad vas vidim, pa Bog, lijepo da se družimo i ovako. Trčao sam s vama na Jarunu puno puta, ali ovom prilikom da čujem što ste vi to priredili u Europskom tjednu sporta. Evo, drago mi je da ste trčali s nama, vjerujem da je puno možda sudionika i danas trčalo s nama na Jarunu svake godine. A mi smo zapravo ove godine se prijavili na natječaj zato što mi već godinama radimo sa našim djelatnicima baš na ovoj temi zdravlja, zato što smo zapravo shvatili da svi imamo nekakve izazove. Znači, naše kolegice koje vjerojatno vidite u našim prodavaonicama stalno su zapravo u nekakvim aktivnostima, dižu terete, naše kolege na skladištu isto tako, mi u uredima puno sjedimo, tako da kralježnica pati. I onda smo zapravo shvatili da trebamo učiniti po tom pitanju nešto i napravili smo, organizirali inicijativu DM Djecu živim zdravo. I oko te inicijative mi imamo naše ambasadore zdravlja koji po cijeloj Hrvatskoj zapravo obilaze naše kolegice i kolege, razgovaraju o tome, provjeravaju kako je stanje kralježnice, podsjećaju ih na to kako se tere, znači vježbaju zajedno, imamo aktivne pauze. Onda trudimo se piti puno tekućine, jest zdravo, tako da puno toga se radi. Ove godine smo pokrenuli i godinu mentalnog zdravlja, s obzirom da to i pripada zapravo zdravlje. Tako da evo, jako puno radimo po tom pitanju i imamo sad već oko sata, a da ja ne bih voljela spremili jedan video koji bih vam rado prikazala i da vidite i ovako kako to otprilike izgleda kod nas. Vrlo rado. Idemo sad istegnuti desnu ruku, visoko gore, dobar. Tamara, možeš mi reći šta radite? Provodimo aktivnu pauzu. Mi to ovdje često radimo, super se osjećamo nakon toga, a i naša kralježnica nam je zahvalna na tome. Super! Kako bi naše aktivne pauze bile što zanimljivije, pripremili smo male podsjetnike na stolovima, kreativne plakate u našem skladištu i jako zanimljive videe koje snimamo za naše djelatnike. Kod aktivne pauze važno nam je prilagoditi vježbe potrebama djelatnika, na skladištu, prodavaonici ili uredu. Svaki ambasador unosi svoj touch u cijelu priču. Meni je tako najbitnije da vježbanje bude zabavno. Naših gotovo 60 predanih ambasadora imaju središnju ulogu u zdravstvenoj komunikaciji. Njihov osobni, kolegijalni pristup omogućuje izravno i osobno motiviranje djelatnika. Ključ uspjeha vidimo i u uključivanju djelatnika u planiranje i kreiranje sportskih aktivnosti, na primjer putem informacija koje dobivamo od ambasadora zdravlja ili upitnika za djelatnike.
sportske igre vrlo su zanimljivi poticajan događaj. Formiramo timove, pripremamo se mjesecima, treniramo zajedno, sve u svemu odlično. Na natjecanjima koje redovno održavamo nekad se ne zna tko je napetiji, mi ili natjecatelji. Kolegica koja je prošli put pobijedila u plank izazovu izdržala je više od 6 minuta. Moramo još puno vježbati. Smatramo da zdravlje djelatnika i želja za kretanjem ne ovisi samo o sadržajima, već u puno većoj mjeri o radosti i zadovoljstvu djelatnika, kao i o podršci voditelja. A sve to utkano je u filozofiju DM-a. Briga o zdravlju djelatnika postala je trajni cilj inicijative DM jer tu živim zdravo. Sjajno, komplimenti, hvala Nataši što nam se uključila. Hvala na toj odredbi sa viših pozicija u kompaniji, ova je stvarno korisna i vidimo po reakcijama vaših zaposlenika da se njima sviđa jer im je između ostalog i korisno. No da ne biste vi odmah mislili da ćete lagano pobijediti u ovoj kategoriji, imamo mi tu i ozbiljnih izazivača. Također, pridružuje nam se ekipa iz grupe Končar d.o.o. Pozdrav Končarevci. Pozdrav. Vi ste mi vrlo blizu, tamo smo skoro susjedi, ali sam čuo da nema zabušavanja u Končaru od kad smo vas odlučili uključiti u Europski tjedan sporta. Nema zabušavanja, evo ja sam tu ja i tu sam u ime svih sportaša Končara i onih koji se to trude biti. I smo zapravo pripremili jednu kratku publikaciju u kojoj ćemo dati pregled aktivnosti koje se odvijaju u Končaru i eto, naprijed to biti. Kako se uspijete dogovoriti onda? Ko igra uprava protiv sindikata ili kako? Uspijemo, svi sudjeluju u našim aktivnostima, od uprave do radnica, asistentica, dakle, apsolutno svi. Mi redovito motiviramo i tehničimo, oni se odazivaju i moramo priznati da postižu zajedničko zaposlene rezultati. I grupne, i jako smo na njih odnosni, tako smo tu, zato smo prijavili to. Kao što rekoh, nema zabušavanja među Končarevcima, a sada ćete vidjeti i dokazni materijal za to. Pozdrav svima, ja sam Teja Sanković, stručni suradnik u odjelu za marketing i promocije Končara. Prije svega, htjeli bismo vam se zahvaliti i istaknuti koliko smo sretni i ponosni što ste prepoznali ovu prijavu i što ste prepoznali Končar kao pouzdanog partnera lokalne zajednice kako u ostalim područjima, tako i u području sporta. Zašto baš Končar? Zato što je Končar hrvatska tvrtka koja razmišlja i posluje globalno, a djeluje lokalno. Tako Končar tradicionalno podupire brojne projekte iz područja znanosti, obrazovanja djece i mladih, zaštite okoliša, kulture i umjetnosti, sporta te humanitarne projekte. Niti posebne okolnosti uzrokovane pandemijom nisu nas spriječile da činimo to i ove godine. Kada govorimo o području sporta, Končar prvenstveno podupire sportaše pojedince kao i sportske klubove koji okupljaju sportaše amatere svih uzrasta u manje komercijalnim sportovima. Također voljeli bismo istaknuti i da neki od najstarijih i najtrofejnijih hrvatskih klubova ponosno nose ime Končar, a njihovim se aktivnostima redovito pridruže zaposlenici te njihova djeca i obitelji. To su primjerice Streljačko društvo Končar, zatim Kanu klub Končar, zatim Ski klub Končar, Šah klub Končar i Planinarsko društvo Končar. Također Končar tradicionalno podržava organiziranje godišnjih sportskih natjecanja zaposlenika, od kojih su neki, poput božićnog malonogometnog turnira za prvaka Končara, postali tradicija. Končar se redovito pridružuje i brojnim projektima, aktivnostima, akcijama i inicijativama lokalne zajednice koje ponekad organizira samostalno, ponekad u suradnji s partnerima, a kao i brojnim sportskim aktivnostima na kojima Končarevci redovito postižu zapažene pojedinačne, ali i grupne rezultate. U Končaru se redovito i kontinuirano pokušavaju pronaći novi načini motiviranja zaposlenika na zdrav i aktivan život,
kako u prostorijama poslodavca nakon radnog vremena, primjerice treninzi nogometa, joge i sl., tako i u njihovo slobodno vrijeme putem brojnih pogodnosti povoljnijeg treniranja koje im Končar omogućava u sportskim objektima diljem Hrvatske. Ono što bismo mi dodatno voljeli naglasiti jest da je ovo finale, odnosno nagrada onih zaposlenika koji aktivno sudjeluju u svim aktivnostima koje organizira i provodi Končar i na taj način oni daju svoj doprinos pozitivnim promjenama. Voljeli bismo istaknuti i da će i ova nagrada otići u smjeru pozitivnih promjena, te će tako osvojeni poklon bon biti doniran za najpotrebitije, odnosno za napuštenu djecu, kako bi im se osigurali božićni pokloni i nova sportska oprema, te omogućilo da sudjeluju u brojnim novim sportskim aktivnostima. Hvala vam još jednom. Hvala na ovom uključenju, hvala na pojašnjenju, puno uspjeha Končaru naravno u ovom velikom finalu, ali imamo još jednog finalista koji će se boriti ravnopravno s Sljemovcima i s Končarevcima. To je ekipa koju smo izvukli na zrak, a djelatnici su Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Pozdrav NSK! Dobar dan, ja sam Dolores Popolač i pozdravljam vas u ime Europskog dokumentacijskog centra Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Moram reći da nam je iznimna čast što smo ušli u uži izbor za osvajanje ove nagrade i nadam se da ćete uživati u video koji smo za vas pripremili. Hoćemo sigurno, već vidim da je ekipa iz vlade skida velike dokumente iz Europske unije pa vam malo šteka zvuk, ali uspjeli smo čuti glavnu poruku, a to je da ste pripremili za nas jedan video sadržaj. Pogledajmo. Vježbanje na radnom mjestu bilo mi je motivirajuće. Poticajno za zdravlje, osobito u ovoj situaciji. Antistresno. Opuštajuće. Dragocjeno. Čestitke svim našim finalistima u kategoriji radno mjesto. Malo ćemo vas još držati u napetosti jer naš žiri tek treba odlučiti tko je pobjednik u ovoj kategoriji. Nastaviti dalje vježbati, a mi smo nekako se odlučili raširiti horizonte i skrenuti pozornost na to koliko u stvari turizam i sport idu zajedno i koliko toga možemo napraviti ako aktivan odmor približimo svim gostima određenih područja Republike Hrvatske, jer dosta je više onog prodavanja sunca i mora. Cijela Hrvatska je u stvari jedna predivna turistička oaza u kojoj se svi možete zabavljati i aktivno odmarati na bilo koji način koji vam najviše odgovara. Be Active Outdoor Event, službeni naziv za utrku kajaka Zrmanjom do velike plaže u Mekoj Dragi. Kako je to izgledalo kad 80 hrabrih po olujnom jugu 13 km dugu stazu pređu
i još su pritom sretni i zadovoljni. Pogledajmo zajedno, onda ćemo uključiti čovjeka koji je bio sukrivac za organizaciju jednog takvog događanja. Jao što mi je sad bilo teško gledati sve one koji nisu imali hrabrosti sjesti u kajak, nego su to pratili sa sigurne udaljenosti iz brodova, ali svi su naši natjecatelji sigurno stigli do Meke Drage, točnije do plaže na toj lokaciji, prošli su predivan kanjon Zrmanje. A kako to izgleda u kombinaciji sporta i turizma, sada ćemo pitati iz prve ruke Igora Jurjevića, koji mi nam se trebao javiti kao veliki ljubitelj cijelog kanjona, jer ga je prešao jedno 400.000 puta. Pozdrav, Igore! Vraćamo se nakon reklama. Be Crow Active 2020. Izravno dodjela nagrada najboljima koji su vozili sve što su htjeli. Bicikle, motore, trčali, hodali, penjali se, što god. Ali prije svega mi smo se potrudili približiti vam Zrmanju. Ako niste bili, isprobajte. Tamo su neki od pionira. Dobar dan. O, dobar dan, Igore. Pa jeste to vi? Se čujemo. Čujemo se stereo, slušam, slike prekrasne smo već na trenutak vidjeli, ali me sada zanima iz prve ruke, s obzirom da ste tajnik sportskog društva u Obrovcu, kako se vama činila ova naša utrka, ima li šanse da postane tradicionalna? Se čujemo? Čujemo se, čujemo. Dobro.
Prije svega želio bih pozdraviti sve prisutne i zahvaljujem se na pozivu. Moram reći... Tako je, nadamo se. Znači, moram reći da mi je bilo izuzetno zadovoljstvo biti dio priče Europskog tjedna sporta u Obrovcu i kao građaninu izuzetna mi je čast da se za takvu dobru priču izabrao upravo Obrovac. Prekrasno mjesto, bio sam tamo, bio sam na Zrmanji. Čekaj Igore, stani. Iako smo poznati po orkanskoj buri, ovaj put nam je probleme ipak radilo orkansko jugo, koje je na kraju ispalo samo kao začin cijelom uspješno odrađenom poslu, odnosno utrci koja je krenula iz Obrovca, zatim kanjonom Zrmanje, njenim donjim dijelom, zapravo rekao bih najljepšim dijelom kanjona Zrmanje do ušća u Novigradsko more, sa završetkom utrke na mekoj drazi u Kruševu. Znači, utrka je bila rekreativnog karaktera i mogao se prijaviti bilo tko, a odaziv je bio i više nego dobar, što smo vidjeli u videu od malo prije. A i dojmovi samih natjecatelja su bili zaista pozitivni. Znači, jedan odličan događaj koji bi za koji bi bilo zaista lijepo da postane tradicionalan. Ovaj video koji sada gledamo sam snimio nedavno i u njemu vidimo samo mali dio prirodnog bogatstva koje Obrovački kraj posjeduje. Sve je jednostavno nemoguće predstaviti u nekoliko minuta, ali zanimljiva je stvar da se skoro sve nalazi u krugu od 25 km od Obrovca. Kao što možemo vidjeti, ruralne destinacije poput naše posjeduju vrlo vrijedne resurse koji su istovremeno slabo ili nikako valorizirani. U tom kontekstu organizacija sportskih događanja je prigoda za osmišljavanje turističkog proizvoda koji će svojim sportskim sadržajem privući posjetitelje te usmjeriti razvoj turizma ruralnih područja. A sportaši su u biti najveći promotori destinacije upravo zbog toga što nisu statični, nego upravo suprotno, zapravo su vrlo aktivni i konzumiraju puno više sadržaja od običnih turista koji leže na suncu i kupaju se. Sezona kao u Hrvatskoj, kao što svi znamo, traje oko 3 mjeseca, ljetna je, a mi s obzirom na resurs koji imamo, uvjeren sam da definitivno možemo produžiti na predsezonu i posezonu. Znači, Obrovački kraj općenito je poznat, kako se mi lokalni volimo pohvaliti, kao lokacija sa planinom, 6 rijeka, 2 mora, te sa izuzetnim potencijalom koji nažalost nije u dovoljnoj mjeri prepoznat. I upravo takav resurs je idealan za provedbu ovakvih i sličnih oblika sportskih aktivnosti i to je jedan od smjerova u kojem bi se ovaj kraj definitivno trebao razvijati. Ovo je područje u kojem možete iskazati sve svoje fizičke i sportske potencijale, a ujedno i uživati u prekrasnim i različitim prirodnim pejzažima, znači naglasak na različitim, koji su nebrojeno puta služili kao filmske kulise u mnogim filmovima i reklamama. Znači, krajolik je idealan za sve od obiteljskih šetnji, uživanja do krajnjih sportskih izazova i napora. A koliko je pozitivno Europski tjedan sporta utjecao na lokalnu zajednicu, dovoljno je reći da smo nedugo nakon događaja osnovali sportsko društvo čija je glavna uloga promicanje, razvitak i unaprijeđenje sporta i zdravoga života, organiziranje sportskih i rekreacijskih natjecanja u svim sportovima. Eto, za kraj još jednom se zahvaljujem Ministarstvu turizma i sporta što su nas odabrali kao destinaciju te se nadamo i nastavku suradnje u budućnosti. Eto, toliko i hvala. Hvala Igoru na sjajnoj prezentaciji. Mi se također veselimo nastavku suradnje i vjerujemo da će drugi put biti isto ovako mirno, tiho, pa da će malo možda lakše biti našim kandidatima voziti to sve. Čuli ste, na 25 km od Obrovca, toliko ponude da trebate iskoristiti priliku. Čim se situacija epidemiološki smiri, odite jer uistinu možete biti aktivni i usput se jako dobro odmoriti. Mi nastavljamo našu dodjelu u kategoriji lokalni heroj. Naši finalisti su se rasporedili na sjajnim pozicijama, jednake mogućnosti imaju, žiri će odlučiti tko je to uistinu bio najbolji, pa pozdravljamo nominirane u ovoj kategoriji. A to su Igor Nađ, Maja
Drobnjaković i Juraj Horžić. Njih troje ćemo nakratko upoznati redom. Krećemo prvo do Igora. S nama Igor Nađi, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan. Poštovanje Igore, čestitamo na ulasku u finale. Kako ste se vi uspjeli ugurati među ovu sjajnu ekipu? Pa, mi smo se uspjeli ugurati zato što jako puno radimo kao planinari. Organizirali smo Europski tjedan sporta gdje smo šetali i nama taj tjedan je prešao godinu. I još to organiziramo svake srijede, provodimo šetajući. Mi smo planinari i sad u ovo vrijeme COVID-a stvarno pokušavamo što više provoditi vani vremena, pošto vani možemo tu provoditi distancu. To jako smiruje ljude u ovoj situaciji. Igore, imate li vi kakav dokazni materijal da ste bili aktivni? Naravno da imamo. Imamo dokaze materijala ne 3 minute, nego 3 godine da vam damo. Onda toliko baš puno nemamo, pa ćemo pogledati onda neku skraćenu verziju. Hvala. Hvala vama. Igor me redovito stalno iznenađuje svojim inicijativama i novim idejama koje potiču da se uključim u razne sportske, kulturne, humanitarne i rekreativne aktivnosti. Iako nema veze sa željeznicom, on je jedna snažna vinkovačka lokomotiva koja vuče naprijed i svojim primjerom potiče da ga slijedimo i pokušamo stići. Bez lažne skromnosti možemo reći da je pravi lokalni heroj. Ja hodam s Igorom već par godina i moram reći da jednom kad vidite koju količinu energije i koliko on truda ulaže ne samo u organizaciju izleta, nego i u provođenje tog samog izleta, kad vidite koliko on prati svakog hodača, kada vidite da on, ako primijeti da je nekom teže, koliko ga obodri, koliko ga obilazi, koliko ga motivira, jednostavno morate se diviti nekom takvom. Igor nas je objedinio u jednu obitelj planinara živjeti zdravo. Ja sam počeo novi život družeći se u HPD Cibali sa Igorom Nađem, koji se nesebično daje za svakog 178 člana. Kada ti netko svojim znanjem i velikim strpljenjem pomogne da pobjediš svoj najveći strah, strah od visine, onda je to uspjeh. Uz Igorovu pomoć prošla sam Dinarsku i Omišku feratu. Hodaš po hrbtu planine, provalija pored tebe, klecaju ti koljena, blijedo ti je lice, ali naravno da sam stigla do cilja. Moja parola na tom putu do vrha bila je ja to ne mogu, a njegova hajde, možeš ti to. Što reći, kada planiram neko putovanje, jednostavno ja se sjetim Igora, nazovem ga, pitam ga, jer sve moguće informacije što se tiče od planina, od visina, od koje država, ko vodi brigu o kom domu, o kojoj kućici, gdje će se dobro odmoriti, gdje će se najesti dobro, s kim stupiti u dobar kontakt, jednostavno Igora. Ja mu se u tom dijelu jako divim. I po tome smatram ga jednim malim notezom. Po tome je on, što se toga tiče, ti informacija, moj heroj. Igor Nađ, njegove kvalitete, pouzdan, nesebično pomaže drugima, daje se društvu, pomiče naše granice. Igora poznam jako dugo i mislim da u Gojzericama imamo nekoliko tisuća kilometara što smo zajedno prošli, što u planinarenju, što u GSS-u. Ne bi puno o njemu, nego samo ako moram visiti na užetu, volio bi da je on na drugom kraju. Čestitke Igoru na ulasku u finale. Nešto meni milo ovo što piše Cibalija na svakoj drugoj slici. Ipak sam ja rođeni Vinkovčanin zbog centralnog grijanja, ali nemojte polagati veliku nadu, nikakav utjecaj nema na naš žiri, tako da bit ćete u ravnopravnoj borbi sa sljedećom kandidatkinjom. S nama je Maja Drobnjaković. Halo, čujemo li se i vidimo? Pozdrav. Marko je ovdje, ja ću predstaviti Maju. Pa vi ste divan čovjek, Marko, pa zašto ćete nam vi predstaviti Maju? Pa nekako, mislim da je ljepše pričati tako o nekom nego da sad Maja za sebe sve te uspjehe nekako
sažmo te 3 minute. Marko, ti si imao iskustvo na kojem ja sada stojim svaki petak i onda znaš koliko je dobro dati dobru i kvalitetnu najavu. Pa ja sad slušam zašto je ta Maja tako dobra. Joj, da, sad mi je malo i pressing, ali daću sve od sebe. Pozdrav svima, moje ime je Marko i meni je pripala ta čast da predstavim Maju Drobnjaković kao finalista kategorije lokalnog heroja 2020. I sad Maja i ja se znamo tek nešto više od godinu dana koliko traje suradnja Udruge amputiranih grada Zagreba gdje Maja volontira i moje plesne škole. A s obzirom da je Maja postala moja prijateljica, a i plesna partnerica, reći ću vam što je zanimljivo. Zanimljivo je to da Maja nije fulala niti jedan jedini trening u zadnjih godinu dana, a ples je samo hobi. Što znači, onda možete misliti kako se odnosi prema stvarima koji nisu hobi. S obzirom da je cijeli život u sportu, pa tako i završila kineziološki fakultet, prva ljubav joj je bila gimnastika. Do trenutka kad je te nesretne 2017. godine zbog bolesti ostala bez potkoljenice. I sad tu dolazimo do toga zašto je ona lokalni heroj. Zato što nakon što je ostala bez potkoljenice, ništa se nije promijenilo. Čak naprotiv, od tad gimnastiku je zamijenila sjedećom odbojkom u kojoj je članica ženske reprezentacije, bavi se streljaštvom i paraatletikom, u kojoj sam ja osobno najzagriženiji fan da iduće godine ode u Tokio na paraolimpijadu. Maja je bez potkoljenice otrčala humanitarnu utrku Wings for Life. Prvo je trčala 7 km, onda je to valjda bilo premalo, pa je iduće godine otrčala 10. I sad Udruga amputiranih grada Zagreba, odnosno UAZ, gdje Maja volontira, svim silama se trudi da ljudima s amputacijom olakša svakodnevne probleme, pa tako je i puno djece dobilo i sportsku protezu na koju nažalost nemaju pravo preko naznaka. Maja je nedavno bila i čak na TEDx konferenciji u svom rodnom Karlovcu, gdje je ispričala cijelu svoju priču od početka do kraja i nadahnula mnoge, ne samo nadahnula nego i rasplakala mnoge, a to znam zato što sam bio tamo i onda sam vidio te maramice suze kad je to sve krenulo, tako da je to bilo wow. I možda za kraj, Maja je majka 6-godišnjeg Lijama koji je krenuo maminim stopama, bavi se gimnastikom i mi dok tu plešemo, on izvodi zvijezde, kolute unaprijed i sve i svašta. Jedan je od najtalentiranijih mladih gimnastičara Hrvatske svoje dobi, ali što drugo očekivati od sina Maje Drobnjaković. I sad, možda za baš sami kraj, s obzirom da je Maja tu pored mene, a mi smo u dvorani, nešto ćemo vam kratko odplesati. Neće biti dugo, možda pola minute, pa evo, nastup, uživajte. Dame i gospodo, uživo u online prijenosu kreće plesni duo za pamćenje. Maja i naš najbolji najavljivač ovog jutra. Ajde, Mark Antonije. Pam. Može. Bravo! Hvala. I to bi bilo to. Hvala lijepo. Plješćem, bili ste sjajni, ti si malo zabušavala, bravo Maja, to je finalistica, precizna do zadnjeg koraka. Držim palčeve, naravno žiri gleda pomno, ima tu neki bivših plesača, neki koji su to upravo sada postali, niste baš vidjeli nogice u snimkama, ali to ćemo također pokazati jednom prilikom. Stižemo mi do posljednjeg finalista u ovoj kategoriji, a to je čovjek koji se zove Juraj Horžić. I moram mu prije svega sada na početku čestitati. Ja sam čuo da ste vi bili toliko dobri u sklopu škole Petra Preradovića iz Zagreba da ste već dobili jednu europsku nagradu. Je li to istina, Jure? Pozdrav svima, to je istina. Hvala vam na čestitkama.
u svoje osobno ime u ime osnovne škole Petra Preradovića. Čestitamo naravno svima koji su tome pomogli, čestitke naravno i vama, no to vam neće baš olakšati put do pobjede u ovoj kategoriji, nego da čujem ja malo zbog čeg ste se vi tu našli s nama. Evo, može ovako. Moje ime je Juraj Poržić, radim u osnovnoj školi Petra Preradovića u Zagrebu, 13 godina kao voditelj projekta Vikendom u sportske dvorane i provodim brojne sportske projekte autorske koje sam ja osmislio u našoj školi već 13 godina. A na ovaj natječaj prijavljen sam na osnovu projekta Šetnja oko zemlje. Projekt sam osmislio, odnosno dobio sam ideju za projekt u vrijeme lockdowna, kad je i u vrijeme potresa u Zagrebu. U takvim okolnostima ograničenog kretanja razmišljao sam držati ljude aktivnima, unatoč svemu, unatoč novonastaloj situaciji. Koncept je vrlo jednostavan, znači zadatak je učenicima i roditeljima bio jednostavno pratiti svoje dnevne rezultate u hodanju i trčanju i projekt je zamišljen kroz izazove, a prvi izazov je pokrenut 16. travnja, kada su sudionici, učenici, roditelji, djedovi, bake, prijatelji, susjedi i djelatnici škole krenuli u zajedničku virtualnu avanturu Šetnje oko zemlje. Prvi izazov, znači, cilj izazov je bio prehodati ili pretrčati krug oko zemlje po 45. paraleli. To je nešto više od 28.000 km po liniji zapad-istok od Zagreba do Zagreba, odnosno od škole Petra Preradovića i natrag. A drugi izazov pokrenuli smo 15. svibnja 2020. kada nam se priključilo još 8 osnovnih škola iz grada Zagreba. U tom izazovu cilj je bio zajedno prehodati ili pretrčati krug oko zemlje, ovaj puta po meridijanu, po 16. meridijanu istočno i 164. meridijanu zapadno. To je nešto malo više od 40.000 km. Pri kreiranju izazova vodilo se računa da popratni angažman sudionika ne iziskuje velike napore i ne oduzima puno vremena, te da nema financijskog troška. Važna stvar za naglasiti je da su u projektu svi sudionici ravnopravno sudjelovali, bez obzira na dob, spol i prethodnu kondicijsku pripremljenost. Svaki dan sudionicima se ovisno o pređenim kilometrima slala trenutna pozicija na Google karti kao poticaj za što brže svladavanje zadanog cilja. A još dodatan poticaj za sve sudionike bilo je natjecanje među razredima u pređenim kilometrima, a svakodnevnim ažuriranjem rezultata, analizom pređenog puta i kvizom znanja na Kahoot aplikaciji zaokružena je cijela priča oko provedenog projekta. Jedinstvenost ovog projekta i u njegovoj edukacijskoj komponenti. Tu imate sa lijeve strane na slajdu primjer dnevnika putovanja koji sam vodio. Svaki dan pisao sam dnevnik putovanja u koji su osim broja pređenih kilometara svakog dana bile opisane države, regije te gradovi koji su sudionici prošli u zajedničkoj virtualnoj avanturi Šetnje oko zemlje. Kao i brojne zanimljivosti iz geografije, kulture, povijesti, sporta vezana uz područja kojima se kretalo. Znači vrlo velika mogućnost međupredmetne povezanosti. A kvizom znanja na Kahoot aplikaciji sudionici su mogli provjeriti koliko informacija su zapamtili o područjima kojima su se kretali. Ovako, trenutno smo se uključili zajedno sa Školskim sportskim savezom grada Zagreba, pokrenuli smo treći po redu izazov božićni u kojem je cilj doći do finskog Rovaniemija, doma djeda Božićnjaka, i danas je zadnji dan toga izazova, uključilo se 30 osnovnih i srednjih škola iz grada Zagreba. I sada malo o rezultatima izazova tih šetnji oko zemlje. U prvom izazovu, kada smo išli po 45. paraleli, 28.375 km, svladali smo u samo 12 dana. Sudjelovalo je ukupno 555 sudionika na razini osnovne škole Petra Preradovića. Važno je naglasiti da škola broji 383 učenika, znači uključilo se puno roditelja, djedova, baka, susjeda, prijatelja itd. A u drugi izazov, 40.000 km po meridijanima smo svladali za samo 19 dana. I u tom izazovu je na razini naše škole sudjelovalo 705 sudionika, znači još više, a dodatno u drugi izazov uključilo se još 7 drugih osnovnih škola iz Zagreba sa još dodatnih 1291 sudionikom.
a njihovi rezultati pratili su se na razini pojedine škole. Kao dodatna motivacija svima, ovaj drugi izazov organiziran je kao međuškolsko natjecanje. Evo i na kraju, ponovno ste rekli da je Šetnja oko zemlje prvi projekt iz Hrvatske koji je ikad pobjedio na prestižnom natječaju Europske komisije Be Active Awards i vrlo smo ponosni na to i na moju nominaciju u kategoriji Microactive nagrada. Hvala. Čestitke Juraj, naravno vama, čestitke cijeloj školi, sjajna ideja, evo nagrada je stigla iz Europske unije kao naše drage središnjice iz koje smo mi na kraju i proizveli ovu Be Croactive nagradu. Hoće li vam to biti dovoljno u ovom velikom finalu, saznaćete vrlo brzo, stoga ostanite još malo s nama. A mi nastavljamo naš program prije službenog proglašenja u društvu jednog dragog gospodina koji nam se sada javlja ni više ni manje nego uživo iz Turske i to sa Europskog gimnastičkog prvenstva. Pravo mi je zadovoljstvo pozdraviti finalista, jer smo to doznali nedavno, našeg dragog Roberta Seligmana. Merhaba arkadaş. Nasılsın? Pozdrav svima. Nadam se da si se naslušao tih najava, ali prije svega čestitke na ulasku u finale. Jesi li mi zdrav, sve u redu, zadovoljan? Hvala lijepo na čestitkama, zdrav sam, jako dobro se osjećam, svi smo jako sretni jer cijela hrvatska reprezentacija je ostvarila iznimne rezultate, mogu reći povijesne, 4 finala i vjerujemo da ćemo se vratiti sa više od 2 medalje kući. Ja se nadam da ćete se vratiti sa još više medalja i da ćemo se družiti naravno na velikim natjecanjima koja se održavaju u Hrvatskoj i redovito se srećemo u Osijeku. Kako funkcionira tvoj sport u ovom novom normalnom vremenu? Kako izgleda to europsko prvenstvo? Reci nam iz prve ruke. Pa zanimljivo, u biti svi smo odvojeni, navikli smo se družiti, biti zajedno u dvoranama. Imamo posebno treninge, od 2 reprezentacije samo mogu biti u velikim dvoranama. Apsolutno smo iznenađeni ovdje koliko se pazi na epidemiološke mjere, što je stvarno pohvalno i osjećamo se maksimalno sigurni. Od prijevoza, od hotela, od prehrane, na sve se pazi i mogu reći da su se organizatori potrudili olakšati nam svaki korak i nastup i evo, mi hrvatski reprezentativci naravno skloni smo improvizaciji i nadali smo se svačemu ovdje, ali dočekali su nas sjajni uvjeti, iskoristili smo to na najbolji mogući način i ostvarili 4 velika finala. Tim Srbić naravno kao naš najbolji gimnastičar trenutno, Filip Ude, moja malenkost i mladi Aura Albenović. Predstavljat će Hrvatsku u nedjeljnim finalima koje možete pratiti na Hrvatskoj televiziji. To će biti imena koja ćemo rado slušati u narednim godinama. Međutim, ove sezone imao si slatku muku biti i ambasador Europskog tjedna sporta. Kako je to bilo zahtjevno u ovim isto također čudnim uvjetima? Tako je, velika mi je čast bila biti ambasador Europskog tjedna sporta i to u startu Slavonije u mojem gradu Osijeku. Bilo je zahtjevno za organizaciju, ali moram tu pohvaliti sve koji su bili u organizaciji. Proteklo je sve sjajno, unatoč tome što smo imali čak i loše vrijeme. Kiša nas je gotovo potjerala, tako da je bilo zanimljivo, ali ispunjeni trg u Staroj tvrđi. Jako puno je bilo aktivnih sudionika i iznenađen sam bio koliko su moji sugrađani prepoznali unatoč lošem vremenu, unatoč ovim epidemiološkim mjerama, važnost vježbanja, važnost rekreacije i koliko ih se odazvalo. To mi je drago čuti i veselim se naravno svim sportskim izazovima u sljedećoj godini koja će, nadamo se, biti nešto malo drugačija. Ako sljedeće sezone ne budeš ambasador, hoćeš li nam se rado pridružiti na projektima? Svakako, kao i prethodnih godina kada nisam bio ambasador, uvijek sam tu prisutan i kao što uvijek sam govorio, trebaju vrhunski sportaši osim osvajanja medalja biti i primjer drugima u načinu života i da se treba baviti sportom i biti aktivan, jer evo vidimo sada i u ovo vrijeme da je iznimno biti zdrav. Upravo a sport je apsolutno prevencija za zdravlje.
Upravo tako, sjajno si završio ovaj naš razgovor. Hvala ti na uključenju. Pozdrav svim našim reprezentativcima u Turskoj. Vežite toga konja gdje mu je mjesto i razveselite nas sjajnim rezultatima i onda vas možemo dočekati ipak ovako virtualno uzmahanje kad se vratite u Hrvatsku. Hvala, pozdrav. Bio je to Robert Seligman koji nam se uključio uživo iz Turske. Dame i gospodo, vrijeme je za veliko finale. Robert je ušao u jedno, s njim i Filip Ude, Tin Srbić i naši preostali reprezentativci. Sjajna godina. Nadamo se da će uspjeti postići odlične rezultate. A mi ćemo sada predstaviti rezultate glasanja našega stručnog ocjenjivačkog suda koji se potrudio odabrati u svim našim kategorijama one najbolje. Prvo ćemo pozvati Martinu Jeričević, doktoricu, ljubiteljicu kategorije obrazovanje, da nam predstavi pobjednike u toj kategoriji. Izvolite. Prvo bi iskoristila priliku i pozdravila sve finaliste. Stvarno moram priznati da žiri nije imao lak posao, imao je težak posao, svi ste fantastični u svim kategorijama, ali evo, netko mora biti pobjednik, pa tako u ovoj godišnjoj Bicroactive nagradi za obrazovnu ustanovu odlučili smo da će pobjedu odnijeti osnovna škola Ljudevita Modeca. Čestitam! Hvala, čestitke. Prije svega hvala dr. Jeričević što je donijela ovu odluku u ime žirija. Čestitamo. Evo slavlje, bravo! Ali će ovo biti teška sezona za učiteljicu. Sad na godinu treba povezati sve područne škole i još malo pojačati aktivaciju svojih kolega, ali vjerujem da su to slatke brige. Čestitke još jedan put. Samo tako nastavite, veseli nas što ste predstavili sport mladim učenicima i nadamo se da će ih se još više aktivirati naravno sljedeće godine. Čestitke svim sudionicima ovoga finala i vjerujem da ćete nastaviti borbu da vidimo tko će to možda sljedeće godine ponoviti nominaciju ili nastaviti ovim sjajnim putem kojim ste krenuli. Nastavljamo sada s kategorijom radno mjesto. Na svom radnom mjestu uvijek je aktivan i član našeg žirija gospodin Darko Vučić, kojeg ljubazno molim da predstavi pobjednike u ovoj kategoriji. Dobar dan svima, pozdravljam sve finaliste. Nismo imali baš laku odluku donijeti, ali evo, odlučili smo da u ovoj godini u kategoriji radno mjesto Bicroactive nagradu osvaja DM Drogerija Markt. Ništa, čestitke DM-ovcima, hvala vam što ste sudjelovali u ovom izboru, čestitke i svim finalistima. Vjerujem da ćete nastaviti svoje daljnje projekte. A došli smo i do proglašenja u kategoriji lokalni heroj. Tu slatku muku odradit će naš tajnik, službeni državni tajnik u Ministarstvu sporta, čovjek koji je dobio zadatak osim dodjele nagrade u ovoj kategoriji i održati završni govor kao podršku u ulazak u novu sezonu. To je gospodin Tomislav Družak. Izvolite, prvo proglašenje, a onda ovaj slatki govor da nastavimo biti aktivni. Hvala lijepa, pozdravljam sve, naravno. Kao što su rekli moji prethodnici, u jednoj i u drugoj kategoriji doista nije bila ni laka ni jednostavna situacija, odnosno nije bilo lako donijeti odluku obzirom na da su svi kandidati koji su bili prijavljeni zaslužili ili bi zaslužili ovu prvu nagradu. Eto, netko je morao biti i pobjednik. Što se tiče lokalnog heroja, naš je prijedlog, odnosno naša je odluka da ove godine nagradu za tu nominaciju ponese Igor Nađ iz Vinkovaca. Hvala lijepo. Hvala. Eto, pa onda, obzirom da je mene dopala i ta na neki način čast i zadaća i uloga da kroz ovih par minuta se zahvalim svima, prije svega mojim dragim suradnicima u nekadašnjem Središnjem državnom uredu za šport, sada Ministarstvu turizma i sporta, odnosno Uprave za sport, koji su
svih ovih godina, a pogotovo ove godine u izuzetno teškim i kompliciranim uvjetima uspjeli organizirati ovu jednu manifestaciju koja eto godinama se već praktički događa na ovim našim prostorima, odnosno u cijeloj Europskoj uniji. Naravno, želio bih čestitati i zahvaliti se u stvari svim prijavljenim nominacijama, nominiranim kandidatima. Koliko imam informaciju, bilo je prijavljeno preko 36 nominacija, odnosno prijavitelja u sve 3 kategorije. I naravno želim čestitati i svim onima koji su ušli u ovu samu završnicu. I na kraju naravno kao vrh želim još jedanput čestitati svima koji su i osvojili ove nagrade. Posebnu čestitku upućujem i osnovnoj školi Petra Preradovića koja je u vrlo zahtjevnoj konkurenciji uspjela i dobiti tu nagradu na nivou Europske unije i to je, koliko znam, prva nagrada praktički iz Republike Hrvatske koja je otkad se organizira Be-Active na nivou Europske unije bila i nominirana, odnosno nominirana i kao takva dobila nagradu. Mislim da to može biti poticaj i drugim aktivistima i drugim osnovnim školama, drugim ustanovama, organizacijama i pojedincima da evo prepoznaje se ipak radi u Europi naših vrijednih ljudi. Ono što je također jako bitno i što je dobro možda ponoviti, odnosno reći, da je eto došlo do jedne sretne simbioze, odnosno sretnog spleta okolnosti po kojemu se i naš posebni cilj u nacionalnom programu športa poklapa sa ciljevima, odnosno zadacima Europske komisije, odnosno Europske unije, tako da je evo u stvari i epilog toga jest ovaj Europski tjedan sporta koji je ove godine bio, kao što sam rekao, organiziran u dosta specifičnim uvjetima. Ono što bi za kraj želio reći, nadam se i čvrsto vjerujem u to da će se konačno i ta situacija sa pandemijom, odnosno epidemijom ovoga nesretnog virusa ipak staviti u nekakav drugi plan i najavljujem za iduću godinu Europski tjedan sporta koji bi se trebao također održati u istom vremenu od 23. do 30. rujna sa puno novih ideja, puno novih sadržaja i ja vjerujem i pozivam sve koji osjećaju da je aktivnost u stvari preduvjet za dobar osjećaj i dobro zdravlje svih naših građana. Pozivam da se uključe zajedno s nama, sa Ministarstvom turizma i sporta u organizaciju Europskog tjedna sporta iduće godine. Zahvaljujem. Hvala gospodinu Družaku, državnom tajniku u Ministarstvu turizma i sporta. Hvala svima vama koji ste nas pratili u ovoj online dodjeli. Nešto malo drugačije nego što smo navikli, nego što ćemo to prakticirati ako bude sreće u budućnosti. Hvala doktorici Ričević, hvala gospodinu Vučiću što su bili članovi žirija, ali prije svega zahvala svima onima koji su organizirali ovogodišnji Europski tjedan sporta u čudnim uvjetima. Uvijek trebamo biti aktivni, čak nas je ovo još možda više povezalo i shvatili smo koliko je bitno izlaziti u prirodu ili na bilo koji način se rekreirati. Budite nam zdravi, veseli i prije svega sretni sa svim onim što vas čeka u novoj godini. U ime ekipe Be-Active tima pozdravljam vas i želim vam puno zdravlja, uspjeha i svega onoga što nas čeka, a vjerujem da nas čeka bolje vrijeme. Do neke druge prilike, srdačan pozdrav.